Spoštovani gledalci, v današnji oddaji Glasbeni gostje se bomo pogovarjali z glasbenikom Andrejem Grozdanovim, ki prihaja iz sosednje Hrvaške. Andrej Grozdanov, lepo pozdravljeni. Hvala puno. Ker vas naši gledalci še ne poznajo, ali lahko prosim na kratko orišete svojo življenjsko pot, pa se gledalcem malo predstavite? Evo, dolazim iz Rijeke i donosim tople pozdrave sa mora. Kao glazbenik, mlad glazbenik koji je svirao klavir, prvo pa gitaru, a ujedno i vjernik, htio sam što bolje i što više što ja mogu dati svome Bogu, svome Gospodu, i onda sam odlučio na jedan životni put koji me odveo u London, gdje sam studirao gitaru na suvremenom institutu za suvremenu glazbu, na kojem su diplomirala mnoga poznata imena kao što su Red Hot Chili Peppers ili glazbenici od Stinga, od Michael Jacksona i drugih. Kad sam se vratio u Hrvatsku, htio sam to svoje glazbeno znanje spojiti nekako sa svojim vjerskim uvjerenjima i sa svojom vjerom i odlučio sam diplomirati teologiju, što sam završio u Rijeci. Če pa bi se lahko opisali v 3 besedah, katere bi to bile? Uporan, smiješan i prije svega glazbenik. Ste lastnik glasbene založbe Bono Records. Kako ste prišli na idejo ustanovitve glasbene založbe, ki bi izdala zgoščenke in DVD-je moderne kršćanske glazbe? Sjećam se 1999. godine, bio sam pozvan na jedan od najvećih festivala kršćanske glazbe u Europi, to je Flebo festival u Nizozemskoj, da sviram, i iskoristio sam to vrijeme da zadnji novac koji sam imao potrošim na glazbene CD-e kršćanskih glazbenika, jer sam znao da to u svojoj zemlji ne mogu nabaviti. I gdje god sam išao diljem svijeta, od Engleske, Amerike, Švicarske, Austrije, sam pokušavao doći do tih materijala. Kada sam malo odrastao, odlučio sam 2006. godine da je vrijeme već da i mi u Hrvatskoj imamo takve materijale, i evo odlučio sam se da osnujem Bono Records, za koje vjerujem da prezentira dobru glazbu sa dobrom porukom. Pa prodate veliko zgoščenk kršćanske glazbe, ali se ljudje za to ne zanimajo? Veći je interes, naravno veći nego 2006. kada sam počeo i kada sam uveo prvu pošiljku poznatih kršćanskih imena koje svi znaju, a u Hrvatskoj nitko nije gotovo znao za njih. Trebalo mi je jedno vrijeme da ti albumi dođu u domove ljudi koji vole tu glazbu slušati. Ali iako je glazbena industrija svjetska doživljava trenutačno teške trenutke i prodaja CD-a se smanjuje, možemo reći da u Hrvatskoj interes za tu kršćansku glazbu sve više postoji. Sodelovali ste že tudi z mnogo svetovno znanimi glasbeniki in krščanskimi bendi. Mogoče lahko poveste kaj več o tem? To je bilo veliko ohrabrenje za mene koji dolazi iz jedne male zemlje u kojoj biti kršćanski glazbenik koji svira gitaru nije baš bio pojam onoga što se u crkvi očekuje od glazbe, i uvijek sam našao u tim glazbenicima ohrabrenje. Zaista nije svejedno kada svirate zajedno u crkvi sa gitaristom od Whitney Houston koji se obratio ili sa bubnjarem od Stinga koji nose tu svoju vjeru, i sa tom nekako raspoloženjem i ohrabrenjem sam se mogao vraćati nazad u Hrvatsku i raditi na tom neobrađenom polju još. Mnogo je dobrih glazbenika unutar crkve, svake godine postaju sve bolji. Zaista za ozbiljno uzimaju svoj talent i svoj dar i ne pretvaraju ga samo u talent, nego s njim i nešto čine, usavršavaju ga. Ali ujedno sve veći broj glazbenika koji su poznati svjetski glazbenici prošli sav taj put koja većina estrade prođe, od alkohola, droge do slomljenih veza i zajednica, pronalazi svoje mjesto u crkvi, i danas crkva na zapadu ima jako kvalitetne glazbenike koji produciraju sve ove materijale i CD-e koje mi možemo čuti. Pa mislite da bo teh glasbenikov vedno več mogoče? Sigurno, zato što ljudi traže istinu. Glazbenici po naravi su ljudi koji daju jako puno toga, no često za uzvrat ne dobiju nazad, i zato moraju nešto ispuniti tu prazninu nakon koncerta gdje ti 15-20 tisuća ljudi kliče, kunu se u tebe, ali ti ostaješ na kraju sam, bez ikoga. Često ti glazbenici onda pribjegavaju različitim sredstvima koje nadopunjuju tu prazninu. Kada otkriju
Boga, svoga spasitelja i svojeg stvoritelja, onda dobivamo zaista kvalitetne glazbenike koji onda utječu na druge glazbenike unutar crkve, ohrabruju i zaista mogu vidjeti puno dobrih glazbenih timova po crkvom. V četrtek, 4. novembra zvečer pa prirejate tudi veliki koncert skupine Hillsong London. Imam tudi plakat. Me pa zanima, kaj lahko poveste o njih? Da, Hillsong je poznat kao najraspjevanija crkva na svijetu. Iz nje je potekla predivna pjesma koja se pjeva diljem svijeta. U Hrvatskoj se jako puno pjeva po zajednicama. Moj Isus, moj Gospod se zove. Možda slični ima naziv, vjerujem da se i u Sloveniji pjeva. Zatim to je Mighty to Save, Hosana, koja je ubrzo postala pjesma koju zaista možete naći u svakoj crkvi u nedjelju ujutro. To je njihov dar koji oni imaju i njihovi albumi su nešto što svi mi očekujemo svake godine da izađe i da vidimo koje su te pjesme koje govore današnjoj generaciji. Ti glazbenici iz Hillsonga su glazbenici mlađe generacije, MTV generacije. Mladi su danas okruženi sa tom glazbom putem kompjutera, iPoda, iPhonea, ne znam nija čega sve ne, televizijskih programa i oni koriste suvremenu glazbu da bi istu poruku staru 2000 godina donijeli današnjem mladom čovjeku. Hillsong London dolazi dakle worship team ili tim za slavljenje iz Hillsong zajednice u Londonu koja se osnovala 2005. godine. Imali su 100 ljudi na početku, sada ih ima 10.000. So Hillsong v tujini tudi popularni in zakaj? Jesu, jako, upravo zbog toga što njihove pjesme se prije svega pjevaju na bogoslužjima. Drugi poznati glazbenici, kao što su Michael Smith, koji je možda i najpoznatiji kršćanski glazbenik, uzimaju pjesme od Hillsonga i uvrštavaju na svoje albume. Zbog toga mnogi znaju za Hillsong. Dan prije zagrebačkog koncerta imat će nastup u Budimpešti. Već je 5000 karata prodano za taj koncert. Prije toga nastupaju u Njemačkoj na nekoliko gradova gdje nastupaju u arenama 10-15 tisuća ljudi. Svi žele čuti te pjesme, ali prije svega živo svjedočanstvo tih mladih ljudi. Kdo pa skupinu Hillsong sploh sestavlja? Prije svega tu je Peter Wilson koji je worship leader ili voditelj slavljenja, koji ima veliku odgovornost da sve te mlade ljude unutar crkve okupi i stvori timove. Možete misliti da u jednoj crkvi od 10.000 ljudi imate jako puno glazbenika. Zato ima jako puno glazbenih timova, svako dobije svoju priliku, a u Zagreb dolaze probrani od svih njih najbolji tim koji su okupili. Kje vse pa so že nastupili? Da. Hillsong, evo, upravo je nastupio prije nekoliko mjeseci u Milanu ispred poznate katedrale Duomo, jedne od najvećih katedrala na svijetu. Zanimljivo je da na tom trgu se nikad nije dogodio nijedan vjerski događaj. Tada je prvi put su svećenici katolički organizirali misu na kojoj je došlo 40.000 mladih ljudi i pozvali Hillsong London da svira. Peter mi je rekao da ih nisu htjeli pustiti 3 sata da odu sa pozornice. Toliko je bila neki entuzijazam kod tih mladih ljudi da čuju tu poruku. Također, prošle godine na Svjetskom danu mladih koji se održao u Sidneju, na kojem je i Papa bio, Hillsong je bio pozvan da svira pred mnoštvom. Tako da, evo, od svih tih mjesta drago nam je i da dolaze u naš mali kutak svijeta i vjerujem da svi oni koji budu prisutni će moći vidjeti i čuti što se događa okolo nas u susjednim zemljama i u svijetu što se tiče suvremenih kršćanskih sadržaja. Pa menite da bo koncert obiskalo veliko ljudi? Pa ja vjerujem. Uzeli smo jednu dvoranu Tvornica u Zagrebu. Ta inače dvorana je poznata dvorana u Hrvatskoj. U njoj su snimili svoje albume mnogi hrvatski glazbenici. Od Nine do Nene Belana, raznih grupa. Svi žele u njoj nastupati. Nalazi se u centru Zagreba i odlučili smo da je to pogodno mjesto da bi se Božja riječ rekla na mjestu na koje nije namijenjeno za širiti evanđelje u jednoj urbanoj sredini, u jednom urbanom mjestu. 1500
službeno ima mjesta i nadam se da će 1500 ljudi biti i više ako treba. Primit ćemo sve oni koji dođu. Če pa še malo spregovoriva o veri, kaj vera pomeni vam? Pa jednostavno, bez vjere ja ne mogu objasniti nijedan svoj potez u životu, nijedan svoj korak koji sam poduzeo ili koji ću poduzeti. Sve mora biti prožeto tim zadnjim smislom, inače zaista ja ne vidim za svoj život da ima smisla i činiti dobro i držati se nekih zakona koje nalazimo u Bibliji i nekih uputa za život, da nije te vjere koja je protkala zaista sav moj život i glazbeni i ovaj koji se događa unutar zajednice. Po gimnaziji ste se pa upisali na teološko fakulteto. Zakaj ta poteza? Da, to je zanimljivo. Nisam htio biti svećenik nikad, nego sam smatrao da kao kršćanski glazbenik sam riješio ovaj glazbeni dio svojeg studija. Sad trebamo riješiti ovo kršćanski glazbenik i zanimljivo je, čudno bilo i za moje roditelje i za sve koje znaju. Odlučio sam na studij Katolički bogoslovni fakultet u Rijeci. 5 godina je trajao studij i mislim da sam dobio puno dobrih osnova i temelja za ono što radim u glazbi. Radim to skroz drugačije sada kada poznajem i ovu materiju teološku. No, lahko mogoče še poveste, kako ste vi našli Boga oziroma kje so vaši temelji osebne vere? Sa 15 godina sam se obratio i to se upravo dogodilo na jednom koncertu. Zato prepoznajem vrijednost ovakvih stvari za mlade ljude danas. Postoji jedna zgoda koju je Matt Redman, jedan od najpoznatijih kršćanskih glazbenika koji je gostovao u Hrvatskoj prije 2 godine, rekao svome pastoru, svome svećeniku, rekao je ovako: ti kad propovjedaš u nedjelju, do utorka već svi zaborave što si govorio. A ja napišem pjesmu i cijeli svijet ju pjeva. Dakle, koncerti, glazba je nešto što mlade okružuje i na drugačiji način oni to doživljavaju. Peter Wilson će reći poruku koju naši svećenici govore svaku nedjelju, ali vjerujem da će mladi te večeri drugačije shvatiti tu poruku jer će biti u jednom okruženju koje će ih zarobiti i u kojem će se lijepo, fino osjećati. Dakle, moj vjerski put je počeo na jednom takvom događaju sa 15 godina kada sam se pitao: Bože, ajde sve ono što piše u Bibliji, što si ti rekao o sebi, ja to ne osjećam. Ako stvarno postojiš, pokaži mi se. I Bog mi se zaista fizički pokazao gdje mogu osjetiti da On postoji. Ne samo da vjerujem da je On tu, nego zaista u svom životu sam se ovjekovječio da On postoji, da je On stvaran i da je On odgovor za čovječanstvo u kojem živim. Kakšno vlogo pa ima glasba pri vašem odnosu do Boga? Glazba su biblijski tekstovi stavljeni u melodije. Tekstovi koje su s vama dok učite za sljedeći ispit i svira vam na radiju, dok putujete autom, u CD-u ti glazbenici donose Bibliju u melodijama koje mi rado pjevamo i zapamtimo. I glazba je nevjerojatan dio mog života. Ona je najdublje što ja nosim u sebi i sigurno putem glazbe i najbolje komuniciram. Ne pjevam, ne propovijedam, ali dok sviram gitaru vjerujem da služim ljudima. Pa menite, da lahko ljudem svojo glasbo na nek način približate Boga? Sigurno da nije toga ovo ne bi radio. Dakle, imam veliku potrebu za svoju generaciju koja je godinama ispod mene. Vidim kako danas crkva je samo jedna od ponuda. To prije 100 godina nije bilo. Crkvu nisi mogao usporediti sa ničim. Danas je, nažalost, crkva jedna od ponuda, ili disko klub, ili kafić, ili neki koncert, ili neki izlasci. I smatram da glazba može itekako privući mlade nazad u crkvu, a to se događa diljem svijeta. Dok se u Europi crkve zatvaraju i prodaju zgrade, na primjer Hillsong sa 100
raste na 10.000. U Australiji Hillsong ima 25.000 članova. Dakle, ljudi i dalje traže, samo i mi moramo tu 2000 godina staru poruku u jednom novom pakiranju prezentirati. I mogoče za konec še radi kaj povedali gledalcem Exodusa? Evo, prije svega zahvaljujem tebi Mojica i uredniku što ste me pozvali u ovu emisiju. Vjerujem da će ovu poruku mnogi čuti i ako ste u mogućnosti, dragi gledatelji Exodus televizije, dođite u Zagreb 4.11. Prisustvovat ćete nečemu što će vas ohrabriti, što će vas nagnati da ponovo razmislite kako crkva zaista ima šta za reći u današnje vrijeme i kako je ona i dalje relevantna. Ujedno ćete dobiti i dobru poruku, evangelizacijsku poruku Petera Wilsona koji neće propustiti priliku da pozove mlade na obraćenje svoga života. Zahvaljujem se vam, Andrej, za obisk. Spoštovani gledalci, sledi nekaj glasbenih premorov, ki pa jih bo napovedal gospod Andrej Grozdanov. Dragi gledatelji Exodus TV-a, sad ćete pogledati i poslušati pjesmu koja će biti izvedena na koncertu u Zagrebu, izveće Hillsong London i to sa njihovog zadnjeg DVD-a A Beautiful Exchange. Pjesma se zove The Father's Heart, očevo srce. Nakon nje poslušat ćemo i Beautiful Exchange, naslovnu pjesmu albuma. When the
Disillusioned, I was lost and insecure. Still merciful for my attention. You were waiting at the door, and I let you in. Trading your life for my offenses, for my redemption. You carried all the blame, breaking the curse of our condition. Perfection took our place. We know sole ambition is to love you just the same. When only love could make a way, you gave your life.
sljedećem spotu vidjet ćete dijelić onoga što se događa u Hrvatskoj na području suvremene kršćanske glazbe. Trenutačno djeluje preko 15 festivala, gotovo jedan mjesečno u Hrvatskoj što se tiče suvremene kršćanske glazbe. Čak i glazbenici imaju svoju kategoriju u godišnjoj dodjeli nagrada glazbene struke Porin. Dakle, jedna kategorija je za domenu suvremene kršćanske glazbe. Jako puno bendova djeluje. Jedan od njih je i Kristina, grupa u kojoj evo ja sviram gitaru. Vidjet ćete spot za pjesmu Kao ruža. To je pjesma koju je i sam glavni glumac filma Pasija, Jim Caviezel, tražio da mu daju na Walkman, na Discman za vrijeme snimanja završne scene na križu, jer ta pjesma govori o Kristovoj žrtvi koju on za sve nas podnio. Iznad svih sila i kraljeva, iznad sve prirode i svega stvoreno, iznad sve mudrosti i ljudskih putova, ti si bio prije stvaranja. Iznad svih kraljevstva i prijestolja, iznad svih čuda što svijet ih poznaje, iznad sveg obilja bogatstva zemaljskog, vrijednost tvoja neizmjerna je. Iznad svih sila i kraljeva, iznad sve prirode i svega stvoreno, iznad sve mudrosti i ljudskih putova, ti si bio prije stvaranja. Iznad svih kraljevstva i prijestolja, iznad svih čuda što svijet ih poznaje, iznad sveg obilja bogatstva zemaljskog, vrijednost tvoja ne
liči na mene. Jedan od najpoznatijih skladatelja i pjevača kršćanske glazbe u svijetu je Michael W. Smith, dobitnik nekoliko Gramija i preko 50 DAV nagrada, što je najveće priznanje koje se dodjeljuje kršćanskim glazbenicima. Sa njegovog zadnjeg albuma uživo A New Hallelujah poslušat ćemo naslovnu pjesmu koja se također zove Nova Haleluja. Hallelujah. Oh my soul, praise God. All my life long I will praise God, singing songs to my God as long as I live. Give thanks to the Lord, for he is good. His love endures forever. Hallelujah. Oh my soul, praise God. All my life long I'll praise God, singing songs to my God as long as I live. I will praise you, O Lord, with all my heart. Before the gods, I will sing your praise. I will bow down toward your holy temple and will praise your name for your love and your faithfulness. On your feet now, applaud God. Bring a gift of laughter. Sing yourselves into his presence.
of the Lord. Come on, church. Prepare. I imam čast vam prikazati još jedan video uradak benda koji je 1990. godine pokrenuo cijeli novi val slavljenja u Europi. To je engleski bend Delirious koji svojim zvukom jako podsjeća na bendove poput Coldplaya ili grupe U2. Oni su prošle godine nakon 17 godina djelovanja proglasili da se žele odmoriti malo od konstantnih turneja. 2006. godine su bili gosti i u Hrvatskoj u Osijeku pred prepunom dvoranom oko 2500 ljudi gdje su prezentirali svoje pjesme koje svi mi jako volimo. Sa albuma Farewell, oproštajnog albuma, poslušajmo pjesmu koja se zove Solid Rock. There's a rock that doesn't move. It hasn't moved, it will never move, even though the waves come crashing down. There's a tower on a hill, it's always strong, it will never shake. It was standing there before the world began. There's a wave that's coming in, washing over this town. It will make or break us, reinvent us. It's time to lay me down. We'll crush the solid rock, we will stand. All of the ground is sinking sand. I'll crush the solid rock, we will stand. We'll climb on your back, take us to higher ground. There's a song that doesn't fade, it never fades, it was custom made to raise the sons and daughters of this earth. And it's a sound that's coming in, rushing over this town. It will make or break us, reinvent us, it's time